Naziv ove stručne konferencije je Sajam Gast i turizam. Gdje je budućnost tog projekta? Pa prije jedno 5 godina dok je ovaj sajam držao Igor Bagarić, mi smo razmišljali u stvari da u okviru Gasta ubacimo sajam turizma koji se zva Saturn. Sajam turizma Saturn. Vrlo interesantno, kao jedna planeta koja je u stvari osvježila malo ovaj Gasta, koja u stvari dobro legne uz gastronomiju. Jer gastronomija je, ajmo reći, nekako pupčano vezana i za turizam. Ja mislim da ovaj sajam sve iz godine u godinu raste i da dobije upravo one konture o kojim smo tada mi razmišljali. Da turizam nađe mjesto na ovom sajmu i da iz godine u godinu sve više zemalja dođe na ovaj sajam i prezentira svoju ponudu. Sajam turizma je uvijek dobrodošao. Mi polako izgrađujemo kapacitete u Splitu, uskoro se otvara Radisson, ja mislim da je i Marijan na putu i mi se već pripremamo za jednu turističku sezonu koja će biti možda i jedna od boljih. Uvijek je ona bolja nego što je bila prošle godine. Ono što ja moram reći, mi ćemo već do 5. mjeseca, kao što sam sad, vidjeli ste na ovom predavanju istaka, mi ćemo do 5. mjeseca izaći već sa brošurom za kongresni turizam ili vanka se već to zove convention, ne kongresi nego skupovi, dakle za sve skupove da se, u meeting industriji da se to događa u Splitu. Dakle imat ćemo jednu Bibliju, imat ćemo jedan radni materijal za sve agencije koje to prodaju, koje će već na prvom sajmu u 5. mjesecu u Frankfurtu prezentirati u punom smislu kongresnu ponudu ovoga grada. U kojoj mjeri, kad govorimo o sajmu Gast, govorimo o splitskom, dalmatinskom i hrvatskom brendu? Pa sigurno, evo ja sam danas u svome predavanju, izlaganju istakao u stvari splitski brend i koja je težina one kulture koju mi nudimo. Naime, UNESCO gradovi imaju neki prioritet kod ponude za skupove i za kongrese. I to je ono što Splitu daje jedan veliki plus u nastupu na inozemnim tržištima. Izuzetno je ugodno vidjeti ovakav velebni skup ljudi iz 6 zemalja. Čini mi se da je brojka 130 gospodarstvenika, ali nekako mene ovo mnoštvo ljudi ipak mi se čini da ih je i više od toga, jer vjerojatno se naših hrvatskih gospodarstvenika odazvalo čak i više od onih prijavljenih. I mislim da u ovom vremenu, zajedno sa ovim sajmom koji raste, bez obzira na sve okolnosti koji ga pritišću, da smo eto i mi, Hrvatska gospodarska komora, u suradnji sa svim našim komorama, jer ih je ovdje 6 županijskih komora iz cijele Hrvatske, doprinijeli da se evo u ovim teškim vremenima, ja se nadam, nakon ovih razgovora postignu i nekakvi konkretni rezultati. Kakvu poruku danas šaljemo sa sajma Gast? Pa ja osobno sam uvijek u životu bila optimist, pa zaista mislim da i ovaj sajam i svi ovi ljudi zrače jednim optimizmom i da će bez obzira na krizu, na nezaposlenost, pa makar jednim malim dijelom doprinijeti da uspješnost ove kompletne manifestacije bude što je moguće veća. Gospodine Jovanović, po prvi put u Splitu? Da, ovo mi je prvi put, čak i da kažemo prvi put da se nalazim uopšte u Splitu na Splitskoj rivijeri. Mogu reći da su utisci više nego odlični. Ljubazno smo primljeni, srdačno dočekani od strane kolega iz Hrvatske gospodarske komore koji su zaista potrudili da nam učine ovaj boravak što ugodniji. Koji su danas teme elaborirane na ovom skupu? Pa današnja tema ovog skupa i svih ovih poslovnih susreta je neka uspostavljene buduće saradnje između srpskih i hrvatskih firmi iz oblasti turizma, znači firme koje su u turizmu, a i koje su blisko povezane sa turizmom. Naravno, pored hrvatskih i srpskih firmi, tu su, kao što vidite, firme iz Bosne, iz Nemačke, Italije i drugih zemalja. Gdje je budućnost ovog projekta? I dan danas u Srbiji vlada veliko interesovanje za boravak na Hrvatskom primorju, za koje se dalje smatra da je jedna od najlepših obala
u Sredozemnom moru. Takođe, mi već imamo neke, da kažem, pomake u toj budućoj saradnji. Evo, koleginica iz Šarganske osmice iz Mokre Gore kaže da su njoj najbolji turisti iz Hrvatske, da ih ima mnogo više nego turista iz drugih zemalja. Takođe, veliki je pomak, vidi se i po broju turista koji dolazi iz Srbije na letovanje na Hrvatskoj rivijeri, tako da mislim da ovi susreti mogu samo pomoći da se učvrsti ta saradnja u nekom, da kažem, boljem pravcu, ka nekoj uspešnoj, naravno, saradnji koja će doneti obostranu korist i srpskim i hrvatskim firmama. Prije svega želim kazati da je interes Zeničko-Dobojskog kantona, odnosno privrede Zeničko-Dobojskog kantona, da uspostavljamo što jaču privrednu saradnju sa firmama iz Hrvatske. Želim kazati da Bosna i Hercegovina ima najveću spoljnotrgovinsku razmjenu sa Hrvatskom, znači Hrvatska je na prvom mjestu u spoljnotrgovinskoj razmjeni. Nažalost, ta pokrivenost uvoza izvozom je u korist Hrvatske 42%. Naš cilj je i dovođenje privrednika da mi više prodajemo svoje robe na tržište Hrvatske. Pored toga želim kazati da je Hrvatska treći investitor u Bosni i Hercegovini po ulaganjima. I sasvim sigurno Hrvatska je jedan naš snažan partner i mi želimo dalje produbljivati te privredne odnose, a Zeničko-Dobojski kanton ima te potencijale jer je nosilac razvoja ne samo Federacije Bosne i Hercegovine, nego i privrede cijele Bosne i Hercegovine. Naime, Zeničko-Dobojski kanton je, da kažemo, kanton koji čini oko 20 do 25% privredne aktivnosti Bosne i Hercegovine, koji ima daleko najveći izvoz od svih županija, odnosno kantona, i znači lider je u izvozu, čini 22% izvoza federacije, odnosno 15% izvoza kompletne Bosne i Hercegovine. Riječ dvije o ovogodišnjem sajmu GAST, o atmosferi ovdje. Pa ja realno procjenjujem da je vrlo uspješan sajam i naravno uvijek može bolje, ali u okolnostima i u vrijeme kad su posljedice globalne ekonomske krize zahvatile, znači, sva naša tržišta, pa i Hrvatske i Bosne i Hercegovine, mislim da je sajam uspješan. Mi smo doveli iz Zeničko-Dobojskog kantona, iz centralne Bosne, doveli smo 26 firmi, mislim da smo najbrojniji i naša je želja da dalje uspostavljamo poslovne odnose, znači, sa firmama iz Hrvatske i sasvim sigurno i ovo će biti jedna dobra pretpostavka za dalju uspješniju saradnju. Moram da kažem da je GAST sajam odlično organizovan iz jednostavnog razloga što svo vrijeme, evo koliko smo tu već 3 dana, osjećamo se kao kod kuće, budući da u Zenici imamo jedan isto tako značajan sajam koji se zove ZEPS, a najbolje je ugošten čovjek kako se osjeća kao kod kuće. Ovdje se prikazano jako puno dinamizma, jako dobro organizovani susreti među poslovnim ljudima. Iz tog jednostavnog razloga smo onda i mi htjeli da budemo dio toga, pa smo uspjeli da organizujemo najprije saradnju sa sajam Split sajam, a zatim i sa gospodarskom komorom Splitske županije i kao regionalna razvojna agencija za regiju centralna Bosna i Hercegovina, koja ima izraženu tu karakteristiku saradnje sa malim i srednjim preduzećima, odlučili smo da ove godine izlažemo naše firme, odnosno da pozovemo nekoliko firmi da dođu i da se upoznaju sa izlagačima ovog sajma. U tom našoj namjeri uspjeli smo na način da smo upravo doveli 26 kompanija iz naše regije koji su tokom 3 dana sklapali izuzetno dobra poslovna poznanstva. Vjerujem da će dugo da traje jer znate kako Bosanci i Dalmatinci jako dobro se i druže, tako da iz tog jednog druženja će nastati, vjerujem, i veliki poduzetnički poduhvati. Sljedeće godine ponovo ovdje? Ne bih rekla i sljedeće, možda već ove jeseni, kada bude organizovan sajam sastava, vrlo ozbiljno razgovaramo da dovedemo, ako ne više, onda barem ovih 26 ljudi, odnosno predstavnika 26 kompanija koji su izuzetno zadovoljni svime što su danas ovdje vidjeli.